Na svaki euro uložen u sport u Hrvatskoj u prosjeku se generira 74 centa bruto dodane vrijednosti. Rečeno je na online konferenciji o investicijama u sportu održanoj u HGK. To je za jednu državu kao što je Hrvatska, malu državu, jako značajno i važno. Dakle, i dalje sport daje puno više od onoga u što se u njega ulaže i to je svakako nešto što moramo promijeniti. Mislim da će i ova konferencija nešto u tom smislu doprinijeti. Rezultati satelitskog računa sporta i studije o investicijama u sport pokazuju kako je sport u Hrvatskoj u 2015. godini izravno generirao 878 milijuna eura bruto dodane vrijednosti, a s dodavanjem neizravnih učinaka u opskrbnim mrežama koje se vežu za djelatnost izravno povezanih sa sportom. Vlada je, znate i sami, ulagala u sport i u proračunskim sredstvima povećana su za 100%, proračunska sredstva od 200 milijuna na 400 milijuna. Isto tako, dosadašnje ulaganje u sportsku infrastrukturu su nam izrazito važna. Evo i ove godine smo potpisali ugovore oko 10 milijuna kuna ulaganja u samu sportsku infrastrukturu, tako ćemo nastaviti i dalje. Ono što nam je sad izrazito važno i tako i sam resoru sporta, očuvanje radnih mjesta. Vidjeli ste ovu situaciju sa brojkom, epidemiološka situacija nije baš najbolja. Prema satelitskom računu sporta i studije o investicijama u sport, sektori s najvećom koristi od sporta su usluge smještaja i posluživanja hrane te trgovina na malo. Sport kao gospodarska grana u Hrvatskoj po bruto dodanoj vrijednosti iznad mnogih drugih klasičnih gospodarskih grana. Što to znači? Znači da je doprinos sporta i u segmentu bruto dodane vrijednosti, u segmentu zapošljavanja u Hrvatskoj vrlo značajan i da je sport jedna od aktivnosti koja u sinergiji poglavito s turizmom, i zato je dobro da imamo Ministarstvo turizma i sporta, može biti jedna od onih gospodarskih grana koje može doprinijeti jednom brzom oporavku. Članica Međunarodnog olimpijskog odbora i bivša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović rekla je da je Međunarodni olimpijski odbor aktivan u borbi s pandemijom te da je potpisao ugovor s Međunarodnom zdravstvenom organizacijom za program Zdravlje zajedno, koji potiče na aktivan život i bavljenje sportom.